U Pulskoj komunalnoj palači jučer je održana prva u nizu javnih tribina koje grad Pula svake godine organizira kako bi od samih građana prikupio kvalitetne prijedloge za pripremu gradskog proračuna za iduću godinu. Prva tribina u palači organizirana je za stanovnike mjesnih odbora Stari grad, Arena i Montezaro. Nakon toga uslijedila je tribina u osnovnoj školi Šijana za stanovnike tamošnjeg mjesnog odbora, a posljednja jučerašnja tribina odvijala se u prostorijama mjesnog odbora Kaštanjer za stanovnike Kaštanjera, Monvidala i Gregovice. Danas su na redu bili mještani Velog Vrha i Štinjana. Na tribinama su bili nazočni zamjenik gradonačelnika Pule Robert Cvek, pročelnik ureda grada Aleksandar Matić, ali i gradski pročelnici, ravnatelji javnih ustanova i direktori gradskih poduzeća. Uvijek gledamo uvažiti što je moguće više želja. Naravno da su proračunske mogućnosti takve kakve jesu, ali ako ništa drugo, barem planiramo u nekakvim dugoročnim periodima realizirati ono što nije moguće realizirati odmah u sljedećoj godini. I ove tribine su nam naravno korisne i uvijek su dobrodošle. Iz tog razloga i pozivamo što je moguće više naših sugrađana da se odazovu i da iznesu sve ono što smatraju da je potrebno planirati u sljedećem proračunu. Naravno da u jednom prilogu nije ni izbliza moguće sažeti sve prijedloge, ideje ili probleme koji su jučer iznijeti gradskim vlastima. Stoga ćemo na ovom mjestu predstaviti jedan koji se tiče mjesnog odbora Arena. Malo dalje od Arene postoji jedna kava Maluza, gdje je to u stvari romsko naselje. I pokušat ću zamoliti gradske oce da nađu određena sredstva gdje bi se mogli dislocirati određeni stanovnici koji su iskazali volju da bi otišli, da bi se tamo eventualno srušilo postojeće zdanje i napravilo dječje igralište, obzirom da na samom mjestnom području mjesnog odbora Arena nema ni jedno sportsko dječje igralište. U utorak 1. listopada na rasporedu su mjesni odbori Veruda sa početkom u 16.30, potom Nova Veruda i Vidikovac u 18 sati, te Stoja i Sveti Polikarp Sisplac u 19.30. Posljednja tribina sa građanima održat će se u srijedu 2. listopada za mještane Busolera u 16.30 te u 18.30 za mještane Valdebeka. Pored javnih tribina, svoja mišljenja i prijedloge građani do 9. listopada mogu dostaviti i elektroničkim putem preko e-konzultacija na službenim web stranicama grada Pule www.pula.hr, gdje se nalazi i raspored održavanja tribina po mjesnim odborima. Iz grada podsjećaju građane da više o proračunu mogu doznati i putem inovativne aplikacije Pula na dlanu, također na službenim web stranicama grada, a o najvažnijem gradskom dokumentu mogu se informirati putem tiskane te digitalne brošure Proračun u malom.